A sa nama je večeras i doktor Dragan Pajić, gradonačelnik Brčkog. Čovjek za koga svi Brčaci kažu samo riječi hvale. Dobroveče. Dobroveče, vama mlada, lijepa i šarmantna damo, draga voditeljice. Dobroveče, dragi Brčaci ovdje u sali. Dobroveče, dragi gledaoci koji nas gledate putem malih ekrana. Brčko i Brčaci su oduvijek bili dobri domaćini, koji su svoje goste uvijek dočekivali otvorenih ruku i otvorenog srca. Večeras imamo posebnu priliku i posebnu čast da budemo u najboljem svjetlu prikazani kao domaćini, jer večeras imamo jednu zaista grandioznu svečanost, a to je izbor Miss BiH za Miss svijeta. Mi smo ovu manifestaciju shvatili ne samo kao manifestaciju za prikazivanje mladosti i ljepote, nego smo je shvatili i kao priliku da u najboljem svjetlu prikažemo naš grad, naše građane, naše Brčake. Nadam se da smo ovu priliku u potpunosti iskoristili. Meni ostaje na kraju da u nadi i uvjerenju da ćemo imati jednu zaista grandioznu, jednu glamuroznu, jednu noć koja će biti noć, čarobna noć, noć ljepote, sa tom nadom i tom ubjeđenjem ja vas sve još jednom pozdravljam.